Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Ovom prilikom ću vam pokazati kako napraviti nalog na laptopu na Windows 10. Pa da počnem. Uđete u Start, zatim u Settings, onda kliknete na Accounts, pa onda na Family and Other Users, tu kliknete, zatim na plus, malo sačekamo. Znači, ovo prvo će napisati da ukucate vaš e-mail ili broj telefona. Znači, to ništa, idete na ovu drugu opciju. I have this person and sign in information. Kliknete na ovo. Malo se čekamo. A zatim na ovu drugu opciju Are user Mudara Microsoft account. Znači, na ovu drugu opciju tu kliknete. Onda kucate ime kako želite da vam se zove vaš nalog. Evo, kao u ovom slučaju ću kucati ovdje kucate dole lozinku i ovdje morate potvrditi. Onda potvrdite na ovo kada ukucate lozinku i zatim je potvrdite ovdje. Potvrdite na Next i tada ste napravili nalog na Windows 10. To bi bilo sve u ovom klipu. Zapratite me na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljeni. Pozdrav, do gledanja.